U današnjem video receptu pokazat ću vam kako da pripremite ovaj preukusni mliječni hljeb. Pa krenimo sa pripremom. U posudu dodaj 350 ml toplog mlijeka, zatim jednu kašičicu šećera i 3 kašičice suhog digokvasca. Sve ću promiješati i ostaviti 5 minuta da kvasac nabubri. Nakon toga dodajem 500 g brašna, 2 kašičice soli, zatim ću umijesiti tijesto. Tijesto je potrebno mijesiti oko 2 minute. Nakon jedne minute skinuti tijesto sa ove spirale, zatim nastaviti mijesiti tijesto još jednu minutu. Ukoliko mijesite ručno, tijesto će vam se lijepiti za ruke, ali budite uporni, nakon dužeg miješanja tijesto će formirati se u jednu lijepu loptu. Nakon što formirate tijesto u loptu, pokrite ga sa prozirnom folijom ili ovako kao ja jednim tanjirom, ostavite 10 minuta, zatim tijesto premijesite oko 3 minute. I pogledajte samo na kraju kako tijesto izgleda lijepo, mekano i jako, jako glatko za dalji rad. Zatim tijesto vratite u posudu i ostavite 40 minuta da se tijesto udvostruči. Nakon 40 minuta pogledajte kako je lijepo tijesto naraslo. Pogledajte samo ove mjehuriće. Zatim tijesto vratite na radnu površinu. Napravite u jednu onakvu lopticu. Zatim podijelite u dva dijela. Te svaki dio napravite u lopticu i ostavite. 5 minuta pokrite prozirnom folijom i ostavite još malo da odmori. Nakon 5 minuta tijesto je potrebno razvaljati u jedan pravougaonik. Nakon što tijesto razvaljate, potrebno je ga ovako malo zasjeći od ozgo. Ja sam razmak pravila oko 2 cm. Napravite ovako, to jest da sjecite kao što ja radim u videu. Zatim je potrebno samo urolati hljeb, pazeći da su vam strane iste, jer kad vam hljeb nadolazi da ne bi bio kriv kao što je kod mene ispao jedan. Nakon toga malo samo gore vrh još rastanjite da bi vam bio hljeb ravan. Nakon toga stavite u pleh koji ste nauljili i ostavite oko 15 minuta na sobnoj temperaturi. Zatim pecite na 200 stepeni oko 30 minuta. Nakon toga hljeb premažite sa malo ulja, pokrijte čistom kuhinskom krpom i ostavite da se prohladi oko 15 minuta. Zatim poslužite i pogledajte samo kako je pufnast i prelijep. Ukus je fantastičan, a miris koji se širi mojom kuhinjom je zaista kao u pekari. Pa ukoliko vam se sviđa i ovaj video recept, ostavite like, komentaršite i nemojte zaboraviti da se prijavite na moj YouTube kanal Emiramis Kuhinja. Zapratite me i na Instagramu amela_emiramis. A do sljedećeg videa, puno pozdrava. Ćao!